Kaže nježna ostarjela majka svom već prosjedom sinu. Sine moj, sjećam se kad si bio još samo divan sjaj u očima tvoga oca. Dotle seže majčino sjećanje. Od pojave tog sjaja do časa preseljenja čovjeku sve je dato, ali samo na trenutak. Na tren je lišće puno soka i oblo voće sa daleka nama doneseno. Na tren je uhvatljiva krošnja drveta u toplim strujama. Na tren je žena sa druge strane ulice, pjesma u džepu i ovo bogato popodne. Na tren samo. I sama ljubav je dan, ali te noć čeka na kraju. Kad lete obalske ptice, pola nad vodom, pola nad pjeskom, do pola more vole, a pola trebaju zemlju. I sa šarenim ljetom stigne i nešto magle. To nekome zamagli, a nekome uljepša sliku. A danas, draga, kad riječi su tvoje ponekad tako hladne, kao ledenica, ubiju me začas nemirne tvoje oči, tad kažem, nema sretne ljubavi. Ljubavi nema koja bol ne vraća. Ljubavi nema koja nas ne muči. Ljubavi nema što patnji ne uči. Pa i ovu Bosnu, svoju ljubiš, al proklinjući. Nema ljubavi što ne živi od plača. Osim prema Bogu, nema sretne ljubavi. Al čovjek ne bi bio čovjek da ne kaže, ali ipak nemoj, draga, noćas da te san obhrva i da sklopiš oči na dušeku mehkom. Kad mjesec zabijeli nad našom rijekom i sa neba pane tiha rosa prva, dođi i u bašći budi ruža prva i na mome srcu miriši do zore.